Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas ću pripremiti jednostavan i fin mramorni kolač. Ovo je jedan od najpoznatijih ljevanih kolača, a sastoji se od dvije boje što smo postigli dodavanjem otopljene čokolade u polovicu tijesta. Rezultat je desert lijepog izgleda i zanimljivih šara, a kako ćete ih oblikovati samo je na vama. Kakve god šare odabrali, ovo je klasik u kojem ćete uživati. Za današnji recept trebamo jaja, brašno sa praškom za pecivo, maslac, mlijeko, šećer u prahu, ulje, čokoladu za kuhanje i sol. Za početak odvojite žumanjke od bjelanjaka. U bjelanjke ćemo dodati malo soli. Tako. I od njih ćemo izraditi snijeg. Provjerit ćemo da li se snijeg dovoljno čvrsto ulupao. Evo ga, ne ispada vani, znači dobro je. U žumanjke dodamo šećer u prahu. Uključit ću da se promiješa. Sada ćemo pažljivo dodati i ostatak šećera. Ovo se baš praši. Kad smo dobili žutu gustu smjesu, unutra dodajemo maslac. Omekšali maslac narežite na kockice i ubacujte u smjesu. Kad se maslac dobro umiješao, dodajemo mlijeko. Opet uključimo mikser. Zatim u smjesu dodamo ulje. Opet kratko promiksamo. I na kraju dodajemo brašno sa praškom za pecivo. Kad ste dobili gustu smjesu, isključite i onda unutra dodajte izlupano bjelance. Dodavajte dio po dio bjelanjaka i ručno promiješajte tako da nastanu mjehurići u smjesi. Pogledajte kako se lijepo miješaju ove dvije smjese. Ovaj dio pripreme mramornog kolača je gotov. Razdvojit ćemo tijesto na dva jednaka dijela. Evo ga. Uključit ćemo štednjak jer ćemo na pari otopiti čokoladu. Voda je zakipila pa smanjujem vatru i stavljam vatrostalnu posudu. U vatrostalnu posudu stavljam čokoladu koju ću sada početi miješati da se prije otopi. Čokolada se lagano počela topiti. Evo ga. Čokolada se otopila. Gasim vatru i mičem sa strane. Otopljenu čokoladu ubacit ćemo u jednu od smjesa. I sad ćemo čokoladu izmiješati sa smjesom. Obožavam ove prijelaze boja. Evo ga, smjese su spremne za pečenje. Nauljit ću kalup za pečenje. Dobro ga namažite sa svih strana. Zatim ću prema veličini kalupa odrezati papir za pečenje. Ovaj papir stavljam na dno. A sad ćemo još odraditi i stranice. Ako vam se ne da igrati sa papirom, posudu možete
i pobrašniti nakon uljenja. Žlicom u posudu za pečenje stavljamo malo svijetle smjese. To radite prema vlastitom izboru. Zatim stavite tamne smjese. Tako. Pa opet malo svijetle smjese. Ovaj dio prema vlastitom nahođenju možete šarati da dobijete ljepše šare. Ako želite, možete još žlicom malo zamiješati smjesu kako bi dobili razigrane šare. Kako god odlučili, kolač će biti jednako ukusan. Kolač je spreman za pečenje. Peče se u zagrijanoj rerni na 180 stupnjeva 40 minuta. Pečnica je završila i vadim kolač van. Ohlađeni kolač posućemo sa šećerom. Evo ga. I sad ćemo ga narezati. Baš me zanima kakvi su iznutra. Pogledajte kako su lijepo prošarani. Spremni su za posluživanje. Jedva sam dočekala da se kolač ohladi i da ga mogu probati. Probat ću ovaj lijepi šareni. Topi se u ustima i ima stvarno božanstveni okus. Neke domaćice žale se kako im ovaj kolač zna ispasti suh, no ako ga napravite po ovom receptu budite sigurni da će biti sočan, mekan i nadasve ukusan. A uz to i boje mramornog kolača se prekrasno nadopunjuju baš onako kako treba. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte nas, šerajte i pretplatite se na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Slobodno ostavite svoj komentar ili pitanje ispod ovog videa, a pozivam vas i da posjetite našu web stranicu receptura.com. Bye!